Da li mislite da bi trebalo zabraniti pobačaj u Hrvatskoj? Mislim da treba štititi život. I pristao sam na ovaj intervju zato što sam osoba koju su moje mami savjetovali da me pobaci i hvala Bogu da ih nije slušala i da sam danas živ. Živio život. Do sada je bilo samo pobaci, to je tvoje pravo, to smiješ. Kad bi se govorilo to nije dobro, to je zlo, ako nećeš, neko će se pobrinuti za tu djecu. Kod mene je uvijek bitno da se ljude odgaja i pokazujem dobrim primjerom. Ne znam, zakonom teško je reći, teško je reći. Pa mislim da život počinje sa začećem i svaki život po Ustavu ima pravo na život. Da li bi ga zabranili u nekim situacijama poput one kada je, na primjer, žena silovana pa želi pobaciti? Ne. Nikada nema. Ne možeš svojevoljno ubiti živo stvorenje. Imaš pravo na to. Slažem se. Ne bi zabranio ni u jednom slučaju jer dijete je nedužno. Evo, ja iskreno ne znam. Ja jesam protiv pobačaja, ali evo, nemam pojma što je bilo najpametnije. Volio bih da to se ne radi. Ja bih uvela zakon koji će štititi život od začeća do prirodne smrti, pa šta god to značilo i kako god to tko tumačio. Joj, to je teško pitanje. Bih, zabranio bih. Zanima nas da li bi zabranili pobačaj u Hrvatskoj? Treba zabraniti. Treba, da. Da li bi ga zabranili isto u slučajevima kada bi neka žena koja je silovana htjela pobaciti? Pa bolje je da rodi, u svakom slučaju. Uvijek je bolje rodi. Mi smo za život, zato smo došli u hodu. Mi imamo osmoro djece i 17 unučadi. Dosta često je taj argument vezan uz argument za pobačaj, što je besmisleno, ili svega 0,8%, konkretno govorim za Ameriku jer Hrvatska nema takvih istraživanja, svega 0,8% žena koje su silovane pobacuju, odnosno žena koje pobacuju 0,8% je silovan. Da li bi ga zabranili u svim slučajevima, poput onih gdje je neka žena silovana pa želi pobaciti? Da, naravno. To su sve živi ljudi. I kada bi se u Hrvatskoj uvela zakonska zabrana pobačaja, na koji način bi kažnjavali žene koje ipak pobacaju? Pa mislim da bi prije trebalo kažnjavati ginekologe. Žene su u najvećem broju slučajeva ipak žrtve. Koje kazne mislite da bi bili primjerene za ginekologe? Pa mislim zatvorske, kao za ubojstvo odrasle osobe. Iskreno ne znam, za liječnike vjerojatno više i oni koji bi obavljali taj ne posao. Da bi to bile neke novčane kazne ili možda zatvorske? Zatvorske, definitivno. Ako, na primjer, neka žena koja je silovana ne želi pobaciti, onda bi zabranili ili ne bi? Pa gle, ko se ja dobranim biti? Žena samo odlučuje, ali po Božjem zakonu žena bi trebala Boga slušati, a ne sebe, razumijete?